we deserve more representation in the media. Je parlais des lois anti-propagande LGBT en Hongrie mais aussi en Lituanie. Qui fera toujours de toute façon de la communauté LGBT, sa victime. When I discovered the lesbian TV show The L Word in my teenage years, I finally understood I would not only be able to find love with a woman

Zákony namierne przeciwko LGBTI plus komunitie idą rukę z nienawistnymi utokami przeciw tym ludziom. Musimy reagować na anty-europejską mowę nienawiści i na zorganizowaną desinformację. dezinformację. Stracimy się w tym parlamencie, na telewizji italińskiej, w książkach w Hungarii i na polskich streets, Wszędzie na całym świecie. Nie jest niemożliwe, że rządy i legislatorzy, członkowie państwa, mają prawa do komunikacji LGBTI. Today human rights in Europe are in great danger as we witness the spread of anti-LGBTQ propaganda. LGBTQ rights are under threat in several European nations, including Poland, Hungary, and Lithuania, as outlined by my colleague Marie Walsh. In Hungary, 2021 witnessed a government retreat on the freedom of expression for the LGBTQ. Homosexuelle Männer werden auf der Straße zusammengeschlagen. We bekämpfen die desinformatie in En de site van het is georganiseerd. Voor de zomer besloot de Italiaanse president Meloni dat bij ouderschap van twee moeders de niet-biologische moeder van de geboorteakte geschrapt moet worden. Waarmee kinderen nu officieel nog maar één ouder hebben. De laatste jaren hebben meer en meer hooglijke populisten door Europa aan de minoriteiten Ovu raspravu nismo inicirali mi nego LGBT promotori. Već tri mjeseca nismo imali tu temu tako da sad svakako moramo raspravljati o toj ključnoj temi o kojoj visi, o kojoj visi ukupan razvoj Europe. U prošloj sam raspravi iznio notornu činjenicu da homoseksualni par ne može imati svoje biološko dijete, pa me gospođa iz Renjjua oštro napola i zatražila nekakve sankcije protiv mene kod predsjedavajućeg koji je njoj dao riječ mimo pravila meni naravno nije dao riječ i mogućnost da odgovorim no da ponovim ja čvrsto stojim na stalištu da svaka osoba ima pravo i slobodu odabrati svoj svjetonazor i svoj životni stil no ta činjenica da postoji sloboda izbora ne znači da je svaki izbor jednako vrijedan dakle mi imamo pravo loše misliti o vašem ponašanju i još više imamo pravo zaštititi svoju djecu od vaše propagande koju širite kroz medije udruge političare i tako dalje i samo da kraj, kažem na kraju ovakvim dosađivanjem da svako malo trebamo raspravljati o vama nećete promijeniti naše mišljenje hvala lijepo Sorry, but there is another question of Mr. Kermer. And we have a third question of Mr. Kallaskind, if you accept. And my question to you is what are you really afraid of? Are you so insecure about your sexuality or your uh, gender identity that you are combating those that are secure about their sexuality and gender identity? dakle ne samo da ja nemam nikakvih strahova nego ja sasvim normalno komuniciram sa ljudima koji su homoseksualne orijentacije i s tim nemam nikakvog problema isto kao što komuniciram i prihvaćam svaku osobu kakva je ali to ne znači da ja moram imati pozitivno mišljenje o tome što te osobe rade Razum, trebate razumjeti da postoje razlika između prihvaćanja osobe i kritičkog osvrta na ponašanje određene osobe <tipravene> dakle to nije moja interpretacija vi ste osobno na plenarnoj sjednici zatražili ovu raspravu znači to nije moja interpretacija i vi bi se među sobom trebali dogovoriti želite li vi tu propagandu ili ne jer gospodin iz socijalista potpredsjednik parlamenta je rekao ne postoji homoseksualna propaganda gospođa tim Van parten tak je rekla da bi trebalo više promovirati vi ste isto rekli da bi trebalo više promovirati znači vi sami ne znate jel postoji ta propaganda ili ne postoji ja smatram da pro, postoji propaganda dakle što se toga tiče a što se tiče dank. Thank you think Dakle, ja znam da postoje ljudi koji čak i rekao bih mrze homoseksualce i čak koji provode nasilje, što smatram strašno. Međutim, možete li vi prihvatiti činjenicu da ima nas koji poštujemo svaku osobu, njezno dostojanstvo, ali smo kritički prema tom ponašanju? I, ko, i nemojte nas strpavati u isti koš da mi želimo proganjati zabranjivati tući i ne znam što dakle postoje normalni ljudi koji cijene svak, dostojanstvo svake osobe a kritični prema tom ponašanju možete li to prihvatiti